posjeti Telesninu i kreirajmo dom zajedno. U razdoblju kada se fokus izmješta s unutarnjih na vanjske prostore, treba se pobrinuti da oni budu lijepi i udobni. Ljubitelji modernih i praktičnih rješenja svoj kutak za druženje na otvorenom mogu urediti u neutralnoj sivoj, koja se lako razigra detaljima. Decentne boje te jasne i čiste linije odlikuju moderan namještaj s kojim ćete svoje goste dočekati u velikom stilu. Lounge garnituri koja s obje strane ima dvije manje površine za odlaganje može se pridružiti i vrlo moderan vrtni antracit set s foteljom i tabureom. Udobnost je prava riječ na koju ovakav prizor asocira. Ti set fotelje i taburea izrađen od aluminija, preslužen PVC pletivom, može se koristiti samostalno ili u sklopu garniture ukoliko imate dovoljno prostora. Raskošan ležaj s pomoćnim stolićem koji se transformira u komotnu lounge garnituru s dvije police i klub stolićem uklopit će se i na manju i veću terasu. A prostor za obiteljsko druženje se može proširiti te se na terasi tada oblikuje kvalitetan prostor za blagovanje. Za one koji imaju neki veći prostor uz garnituru mogu si pridružiti jedan ovako predivan stol od drva u kombinaciji sa recimo stolicama od aluminija koje su dosta zgodne sa ovim užetom što je dosta moderno i popularno u zadnje vrijeme za neka veća druženja na vani na otvorenom. Reciklirano tikovo drvo i stolci izrađeni od olefinskog užeta donijet će moderan, ali i duh Mediterana na vašu okućnicu. Kao dodatak uvijek možete postaviti i ljuljačku koja u zimskom periodu svoje mjesto može pronaći unutar doma, ali i na natkrivenom balkonu. Kada je o malim balkonima riječ, na njima ovoga proljeća veselje mogu unijeti pastelni setovi. Pastelne nijanse su apsolutni hit ove sezone, stoga mjesta za pogrešku nema. No, ne trebamo zaboraviti ni manje vanjske površine, primjerice manje terase i balkone, koje bi neki veći namještaj zagušio, pa treba razmisliti o manjem namještaju poput ovog modernog, romantičnog pastelnog seta koji je još sklopiv u sve to, pa dobijete na ekstra prostoru. Svi ljubitelji vintage stila doći će na svoje sa željeznom garniturom u bijeloj boji. Sama ili u stalke za cvijeće donijet će romantični duh na vaš balkon. Za malo veće balkone možemo uzeti ovako neki stol od kovanog željeza koji je dosta i romantičan i mediteranski. Uz njega možemo uklopiti isto takve stalke za svijeće te njima upotpuniti prostor balkona. O stilovima ne treba raspravljati jer svatko preferira drugačiji. No kada se vrtni namještaj bira, postoje neke odrednice od kojih ne treba odstupati, a tiču se prvenstveno funkcionalnosti. U odabiru vanjskog namještaja trebalo bi paziti na materijal koji biramo. Dosta popularno je drvo, bagrem, tikovina i eukaliptus. S time da bi to bar jedanput do dvaput godišnje trebali premazati radi sušenja i vlage. Dok imamo tu i namještaj od aluminija, te sve popularniji PVC pletivo ili ti umjetni ratan koji toliko na suncu neće dobivati onu neku bijelu boju. Uredno održavanje će produžiti vijek trajanja vašem namještaju i činiti ga uvijek lijepim. A u toj ljepoti imate prilike uživati već sad.